13. godinu zaredom FA festival otvara svoja vrata u čast legendarnom glazbeniku Jožiki Fa. Požurite kupiti ulaznice jer ovo jedinstveno glazbeno putovanje ima mjesta za ograničen broj putnika. Vidimo se 30. studenog u kinodvorani Zaprešić. Music Without Limits i Antun Stašić. Dobrodošli! Kad o tebi budem pričao ko o staroj ljubavi, Marko Tolja i 10. glazbene svetkovine Zaprešić Anno Domini 2019. 14. lipnja u 20 sati donose vam jedinstveni koncert pod nazivom Memories. Ako želiš bit ću ja, program tvoj kompjutera. Pučko otvoreno učilište Zaprešić sa zadovoljstvom vam predstavlja Los Caballeros Band, najbolji hrvatski marijači sastav svjetskog glasa, ponovno u Zaprešiću. Pučko otvoreno učilište Zaprešić predstavlja vam poetsku nagradu Konjanik, inspiriranu dijelom slavnog sugrađana bana Josipa Jelačića, zagovornika hrvatskog jezika i kulture, koji je bio i sam vrstan pjesnik. Poetski festival predstavit će vam 13 najboljih hrvatskih pjesnika uz glazbeni program umjetnika Hrvoja Hegedušića i Ivana Jelića, te likovnu izložbu posvećenu poetskom stvaranju bana Josipa Jelačića. Tko će putovati, družiti se, ali kako? Ipak ostati odgovoran u doba izolacije i mjera opreza. Odgovor na ova pitanja ima Zaprešićko kazalište za djecu i mlade. Nije važno odakle sam, sve dok znadeš kuda putujem. 12. izdanje tradicionalnog FA Festa Zaprešićkog kulturnog brenda dovodi po drugi puta glumačkog barda Radu Šerbeđiju i glazbeni sastav Zapadni kolodvor. Ovaj Krležin miljenik, ikona filma i dasaka koje život znače, strastveni ljubitelj poezije i glazbe u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić u subotu 15. prosinca u 20 sati. U prodaji najnoviji broj Zaprešićkog špigla, časopisa za kulturu, sport i gospodarstvo. Donosi pregršt informacija, intervjua i putopisa. Draga nacijo, svi kupite Zaprešićki špigl, jer budete se svi vidli v njemu. U novim okolnostima ostanimo odgovorni prema drugima i sebi. Jedino je sigurno držati razmak, ali i ulagati u osobni razvoj i znanje. Pouzdan partner kroz vaše životno obrazovanje, Pučko otvoreno učilište Zaprešić nudi vam sigurnost u dodatnim zanimanjima i profesijama i poziva vas na upise u novu sezonu odabranih programa za vaše osposobljavanje i usavršavanje. Upisi traju od 1. do 15. rujna. Vaše Zaprešićko kazalište za djecu i mlade Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić poziva vas na upise do kraja veljače u novu sezonu. Dragi prvašići, neka vaše školovanje postane još veselije i razigranije uz podršku Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade, koja vam poklanja besplatno pohađanje dramskog studija u trajanju od 30 školskih sati, odnosno cijelo drugo polugodište. Popust od 30% i za sve ostale polazne.
Za života naseljavaj oči prijatelj. Veseli srce svoje. Ne razmišljaj o njima, nego im dođi dok još možeš na nogama svojim stajati. Jer, nažalost, bit će isuviše vremena kad ćemo se sve više iz očiju u misli preseljavati. Kad ćemo se još jedino mislima moći osjećivati. Više sam puta dolazio velikoj umjetnici, prijateljici ovdje u posjet, Vesni, Bari. Ali glasom različiti danas u stupacima možda i bitnije od tijela. Jer glas nosi pjesmu i glas je pjesmi izvor. Da mogu biti vjetar, pa da svijetom lahorim, da pohujem niz planine, preko snijega preletim. Ono sve što značimo. Ono sve što znaš o meni, to je stvarno tako malo. U dvije riječi sve bi stalo, kada pričala bi ti. Ono sve što znaš o meni, to i drugi ljudi.
Vijesti iz kulture. Pučko otvoreno učilište Zaprešić je mjesto društvenog života u kojem se zadovoljavaju najrazličitije potrebe i interesi građana. Vrhunski umjetnici različitih glazbenih izričaja svojim izvedbama tradicionalne i autorske glazbe oduševljavaju publiku. Garanciju kvalitete daje vam Pučko otvoreno učilište Zaprešić. U galeriji Pučkog otvorenog učilišta Razred u Zaprešiću traje jedna vrlo zanimljiva izložba. Ideje i rješenje za sve vaše planove i ove sezone nudi vam Pučko otvoreno učilište Zaprešić. Vijesti iz kulture. Koliko jedan narod ulaže u kulturu, u tolikoj će mjeri egzistirati, a svijet će ga potome prepoznavati. Financiranje kulture nije trošak, već ulaganje koje se višestruko vraća zajednici. Ovo je priča o nastanku i radu Središnje kulturno-obrazovne ustanove u Zaprešiću, Pučkog otvorenog učilišta ili nekada Zaprešićkog narodnog sveučilišta. Kultura je u gradu Zaprešiću zarana prepoznata kao važan čimbenik njegova razvoja. Ona doprinosi osjećaju pripadnosti pojedinca, zajednici i formiranju njegovog kulturnog identiteta. Važan dio javnog života građana Zaprešića i okolice odvija se putem kulturnih i obrazovnih programa te ostalih javnih sadržaja. Kad pričamo o prosvjetiteljstvu u Zaprešiću, ono je počelo nekad davno. Otići ću u tvornicu suhomesnatih proizvoda koja je bila tu dolje na ulazu u Zaprešić. Želim da se zaista ugodno osjećamo ovdje večeras i kao što ste rekli, prvi festival poezije proglašavam otvorenim. Dakle, 13 pjesnika koji će se predstaviti vama i žiriju, naravno, i interpretirati po 2 svoje pjesme. Osim stručnog žirija koji je u sastavu Marijana Rukavina-Jerkić, pjesnikinja i urednica, Tin Lemac, književni kritičar, pjesnik, Aleksandra Žmak, profesorica hrvatskog jezika i književnica. Kao što je bilo rečeno na početku, poezija neka bude. Prvi u nizu večeras će nam se predstaviti Duško Babić. Rođeni Zadranin, živi u Zagrebu, iako po obrazovanju ekonomist, prevladala je umjetnička preokupacija, prvo glazba pa onda poezija. Uz učešće u Noćni susret. Noć je bila i snježna i vedra. Tražio sam slobodni hotel. Nije mi se žurilo i godila mi je šetnja. U svakom baru popio bih piće, upoznajući nepoznat grad, promatrajući s onu stranu šanka. Nekim tužnim plavim očima koju je majka ponosno pokazivala začuđenim sumještanima. Bila je djevojčica u plavom kaputiću, 5 izračunanja, 5 zadačnice. Bila je djevojka u plavom bršunu, bila je hrvatska Izabela Rossellini,
Bila je napuštena, napumpana, bila je izgubljena u traganju, bila je majka, bila je crvena kao pamuk. Malih dječaka. Kad bi život bio nepravedan, oduzeo bi snove malim dječacima da će jednog dana igrati za Bešiktaš, da će biti bogati, veliki, slavni, da će kupiti novu kuću svojoj mami i oženiti najljepšu djevojčicu u selu. Kad bi život bio nepravedan, oduzeo bi snove malim dječacima da će možda jednoć igrati za Elf, da će ih prepoznati Gordi Albion, da će se pjeti. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the barefoot king composing hallelujah, hallelujah. Zahvaljujem. Prije svega dozvolite, dame i gospodo, da vas i ja pozdravim i iskoristim priliku zahvaliti se gospođi Ivanki što mi je dodijelila ulogu jednog od interpretatora ovih prekrasnih pjesama kojima ćete naravno vjerujem uživati, što večeras, a što i u nekim kasnim vremenima sa ovom prekrasnom zbirkom pjesme od dječaka. Glasovi letnog dana odzvanjaju iz daline, glasno, ali bez jeke. Putuju u visine beskrajne neke, vraćaju vrijeme za sreću sa zvijezde daleke. I nitko ne treba patit, jer čemu to? Čemu? Ta vijek je kratak, tek tren je to. Jedno sunčano popodne i malo kiše. Pokoj oblak, pregršt sjećanja i ništa, ništa više. Nek traje zato taj čas, dobar je on u svemu, darovan tebi za nas. To sada tvoj je čas i ti si sav u njemu. Nepoznat govor. Upitaj baku s kolačima tim svojim nepoznatim govorom zašto stalno prolazi. A brle? Ama žuva dale. Žuva. Dakle? Ona vam govori da je guzica vidi puta. Guzica? Da, guzica. Kakva sad guzica? Pa Bokina guzica. Bokina guzica! Bokina guzica! Svi ste vi idioti, gomila kretena! Sad mi je dosta! Odvrnite baku s kolačima glavu! Ne! Bježite bako, ja ću vas spasiti! Opet mi se suprostavljaš. Vidiš li nešto na mom licu? Da. Što? Bijes. Bijes. Čisti 100% bijes. Ništa drugo. Samo bijes. Osuđujete prvo zato što si dijete. Zato što si dijete! Gospodica mala ustaje se nasmiješena. I za to te osuđujem. I za to te osuđujem! Osuđujem te zato što žmirkaš svojim okicama. Ko ti je dopustio da žmirkaš? Ko ti je dopustio da žmirkaš? Gospodicu sve zanima u što je ovo, u što je ono, zašto ovo, zašto ono. A zašto ovo?
pričaš? Seko, da ti znaš što se sve meni dogodilo. Prvo sam pala u rupu, onda je došao Zečko. Bio je tamo i Puh, i Gusjenica, i Šogorica iz Poljske i Serbo Kraljica mi je htjela odrubiti glavu. Ma daj, Alisa, sve si to sama sanjala. Ali Seko, ne slušaš me, kažem ti da mi je kraljica htjela odrubiti glavu. Ma hajde, Alisa, zaboravi, idemo, mama nas čeka sa sladoledom. Ali Seko, kažem ti da mi je kraljica htjela odrubiti. Sve je bilo baš tu! Ali bajka ostaje ono što je oduvijek bila. Nepokolebljiva, vječita težnja čovjeka za srećom i nada da dobro i pravda ipak pobjeđuju. U dalekom snježnom carstvu bijaše ledeni dvor, najljepši što ga oko može zamisliti, najnestvarniji što ga samo dah želje može dodirnuti. U dvoru življaše car, pravedan i bijel starac, tisućama hladnih godina vladar carstva, vječite tišine i mira. Kazaljke snježnog sata na glavnom gradskom trgu bijahu zaustavljene na 12. Nikada nijedan namjernik nije mogao saznati jesu li one bile zaustavljene u podne ili u ponoć, jer grad je zauvijek bio obavijen bistrom plavičastom svjetlošću. To je bio grad s vječnim cvjetovima na prozorima, ali ne samo prozori. Od ledenih cvjetova bijaše ulica i livada, od ledenih cvjetova bijahu osmjesi i snovi podanika tog izgubljenog snježnog carstva, čije je postojanje bilo zapisano samo u zvijezdama, koje su izgubili ljudi i koje su svoju vatru pretvorile u milijarde božićnih prskalica ovješenih o kristalni bor i tako u dubini neba osvjetljavale put u snove maloj carevni Laleni. Bijaše ona suza očeva, najsjajniji dragulj ikad viđen, pred kojom je najljepša ljepota obarala oči.
biješe ona ponos podanika i radost očeva, mala pahuljica Lalena. Da je snježno carstvo poznavalo čarobnost noćnih leptira, zacijelo bi Laleni dalo družbenice leptirice da plešu u čast njenoj ljubkosti, njenoj vedrini i njenoj krasoti. Kako je teklo vrijeme, carevna postajaše sve ljepšom i otmjenijom. Kako je postajala odraslijom, sve više se carstvo veselilo danu kada će odabrati carevića. Na dan njenog 18. rođendana otac joj pokloni knjigu o ljudima, jer takav običaj vladaše oduvijek u snježnom carstvu. Ali javaj, otkako je carevna knjigu pročitala, čita je sve iz početka, dočitati je ne može. Nikog više ne vidi, nikog ne treba i sva treperi. Čas gori, čas drhti od hladnoće. Dovodili joj dvorskog ludu i druge neke glumce. Pravili najbolje kolače, ali ona sve jednako plače i stavlja knjigu na srce. Stari car naglo ostario. Nikom se ne žali, ali vidi se. Ako tako potraje, istopit će se od tuge. Pozvali su najbolje liječnike iz cijelog carstva da ustanove od čega boluje Lalena. Ali uzalud. 7 noći i 7 dana liječnici su bdjeli, razmišljali i češkali se iza uha i na koncu odustali. Lalena boluje od neke nepoznate, neizlječive bolesti. Ali tog istog jutra, kad su ledeno carstvo zavile crne zastave žalosti, Lalena se digla iz svog kreveta, obukla najljepšu bijelu haljinu od vezene snježne čipke koju je trebala obući na dan svog vjenčanja. Nakon mnogih dana na njenom licu pojavio se tajanstveni smješak koji je obasio cijeli dvor. Poklonivši se ocu, rekla je glasom koji je bio nježniji od najtananijih praporaca i gromčiji od najveće snježne lavine. I ja hoću biti ljudsko biće. Ljudsko biće. Zatresao se ledeni dvor, zaljuljao bijeli grad, zadrhtalo snježno carstvo, zanijemili podanici, zaplakao car. A Lalena stoji neumoljiva kao proljetna kiša što topi snijeg u predjelima ljudskih dolina. Tamo, mislila je Lalena, tamo gdje more buči i vjetar huči, tamo gdje ptice pjevaju u nebeskoj plavetni i lete u susret toplom suncu što u snena proljetna jutra otvara latice cvijeća i u kasna jesenja podneva zagrijava i najpromrzlije kosti. Tamo gdje su ljetna polja zlatnog žita, makovi i miris sjena, tamo gdje je snijeg za dječju radost. I ja hoću biti ljudsko biće. Stari njen otac ne biješe više vladar, ni car, biješe samo starac, što je mnoge i mnoge listove sudbine okrenuo. Kćeri, ljudi nisu sretni. Da, oče, ali oni traže sreću. Pusti me, oče, hoću im pomoći. Hoću lutati, padati i dizati se. Hoću naučiti što je bol i što je nada. Hoću se radovati i patiti. Hoću dati sve za jedan tren, da spoznam tajnu vječnosti u prolaznosti. Tamo i najprljaviji ulični snijeg postaje sljedeće zime ponovno bijel i čist. O, kćeri, ljudi nisu slobodni.
Oni su sputani riječima, zatvorima, mržnjom, glađu. Sputani su nepokorivom prirodom. Sputani su svojom tjelesnošću. Sputani su u svom duhu. Lalena je razumjela očeve riječi. Razumjela je njegovu namjeru. Razumjela je njegov strah i njegovu očinsku želju da je zaštiti od života. Ali ona je imala odgovor. Tamo gdje sunce sja, tamo je uvijek sloboda. Mukla tišina zavladala je snježnim carstvom. Shvatili car i podanici da je Lalena odlučila. Još malo nade car je imao. Teško mu je bilo i jednu riječ progovoriti, ali mada je njegovo srce bilo sazdano od leda, bilo je ispunjeno očinskom nadom. Kćeri moja jedina, plemenita carevno, ja znam da si ti sad odrasla i da odluka o tebi pripada samo tebi. Ali ti si još uvijek čedo moje. Bila si vid mi očinji, bila si mi dar prošlosti i najdraži spomenar. Vječnost ima prošlost koja je nepovratna. Rođena si i tron ti je bio predodređen. Hladnoća je tvoja sreća. Hladnoća je sigurnost, hladnoća je vječnost. Ne srljaj, kćeri moja mila. Ljudski život je pakao. Kratak je poput požara. Tinja rasplamsa se i utrne. Što je vjetar jači, vatra je veća i kratkotrajnija. Vidim, prihvaćaš to. Još riječ, lutat ćeš svijetom, ali bit ćeš nevidljiva. Nijedne duše neće biti da te utješi kad budeš gorko plakala. Tvoje suze bit će bijeli biseri. I kad sakupiš nisku dugačku od zemlje do sunca, vratit ćeš se u dan svoga rođenja, da s pravom odlučiš vrijedi li roditi se kao ljudsko biće ili je bolje nikad ne osjetiti dah bića što lutaju svijetom prizemnim putem, tražeći uvijek iznova put u visine. A sad kreni, kćeri, nek te na tvom putu hrabri misao da si tako sama htjela. Lalena je bila tužna, ali nije bila pokolebana. Bila je tužna jer napušta sve ono što joj je značilo. Bila je tužna jer napušta one kojima je značila, kojima je jako trebala. Oduzima podanicima vedrinu, svom ocu toplinu. Ali ona je sad drugo. Ona nije više ona mala, ljupka i nevina djevojčica. Ona sad zahtjeva dati smisao svom postojanju. Na dan njenog odlaska, čitavo snježno carstvo bilo je uzbuđeno, gotovo na isti način kao da se Lalena udaje. Nitko još nije vidio tako lijepa ispraćaja. Sve su ruže obnovile sjaj. Tisuće snježnih pahulja plesale su najljepše plesove nad krovovima. Na trgu su se prodavale najfinije vrste sladoleda
I svi podanici izašli su na ulicu uputiti posljednje pozdrave svojoj carevni. Žene su pokušavale sakriti svoje suze, ali njihove suze su se pretvarale u najblistavije kristale. Sjajna svjetlost obasjavala je snježno carstvo. Lalena je bila bljeđa, no obično. Onog trena kad je otišla, nebo je proparala munja, nikad viđena u dugovječnoj povijesti snježnog carstva. Je li označavala kraj nečega? Ili možda početak? Tko zna? A popodne slika je bila ista. Ljudi su stajali u repovima za kruh, za kino, za auto, za autogram. Lalena se obratila jednom simpatičnom debeljku da razgovara s njim. Izgledao je dobrodošno i umno kao neki profa, ali on je nije vidio. Govorio je neprestano: Tu nešto nije u redu. Sad sam ja na redu. Preko dalekovoda, preko struje, preko nafte, preko pašnjaka i krša, preko grada i doline, preko sela i planine, Lalena je išla na more. Na hridi, med crnim vodama, sjedio je čovjek